Karla Prodan, Brončana na Europskom juniorskom prvenstvu. Karla, jesi zadovoljna današnjim nastupom? Pa, sretna sam naravno zbog brončane medalje, ali mislim da je tu bilo mjesta i za zlato. Malo sam razočarana, ali šalim. Za manje od 2 tjedna očekuje na svjetsko prvenstvo na Bahamima i odlična prilika za popravak. Pa je, ja sam, kad sam bila kadetka, mjesto sam na Europskom bila treća, pa na svjetskom prva, tako da nadam se da će se to ponoviti. Eto, želimo ti puno sreće da se ponovi kao što se ponovilo u kadetima. Kakvi su planovi za dalje nakon svjetskog? Sada sljedeći